Nova epizoda petak je znači idemo uložiti još 100 dolara u kriptovalute Naš cilj je 52 tjedna stavljati svaki jedan po 100 dolara, 5200 dolara ukupno da nam bude i da onda vidimo kako će se taj portfelj ponašati u onom ludelu kad jednom, kada i ako krene. Sve što ću sada kupiti, sve što sam kupovao i sve što ću u budućnosti kupiti je samo moja osobna kupovina. Nije financijski savjet, nije kripto savjet, nije nagovor na kupovinu. Kripto tržište je rizično, a ja nisam financijski niti kripto savjetnik i zato vas molim od srca uvijek napravite vaše vlastito istraživanje prije bilo kakve kupovine i sami donosite odluke. Ovo ćemo sve napraviti preko mjenjačnice BuyBit. Ako nemate mjenjačnicu BuyBit, ako još niste registrirani, link vam je za registraciju u opisu ovoga videa. Idemo na našu prvu kupovinu, to će biti naravno Bitcoin. 20 dolara ćemo laganih staviti u Bitcoin, buy Bitcoin. To smo riješili, idemo na sljedeću kupovinu. Naravno, Ada Cardano, oj Cardano moja, rano danas ćemo se počastiti 25 dolara laganih, buy Cardano, order nam je prošao. Idemo na treću kupovinu, rekao sam jučer ljudima u našem live streamu koji su gledali sinoć samo članovi kanala. Počastit ćemo se sutra sa Fantomom po ovoj ovdje cijeni i to ćemo dodati 30 dolara Fantoma, buy Fantom. Order nam je prošao zaista možda još najpovoljnija kupovina fantoma. I kada idemo dalje jedan projekt koji ja obožavam i za koji osobno vjerujem da će imati lijepe rezultate u nekoj svojoj budućnosti. To je XLM. Danas ćemo XLMa dodati 20 dolara by XLM. I idemo dalje, sljedeća kupovina biti će ICP. Njega smo isto nešto kupovali, sada ćemo kupiti za ovih 5 dolara što je ostalo. By ICP. Prošlo, idemo pogledati kako stojimo uopće u ovom trenutku, kako nam je stanje. Imamo 3000 nešto dolara, Bitcoin imamo najviše, onda ide Cardano, pa XLM, pa Phantom, Link, Ethereum, Algorand, Matic, ICP, Ape, nešto sitno, XRP, EGLD, ARB, i posljednji je HBAR. Ej, još jedna stvar. Napišite u komentar neko vaše mišljenje što vi kupujete. Ovdje imate nekoliko videa, nemojte biti u zaostatku i ako imate Instagram, Jure Karamarko, zapratite moj službeni nalog na Instagramu. Vidimo se uskoro.